Ono što je iz povijesnih primjera znamo da neke epidemije se nisu ponašale kako smo očekivali i išle u više valova i u ljetnim mjesecima. Samo su interes pare. Pare. Mi smo bolesni za parama, a nemamo. Pare morate zaraditi. To na bašči mi pili kavu i ona jedan čovjek kaže, mi sjedimo, kaže, ovom na autoputu.